Ne mogu ga pronaći. Jesi li sigurna da nije negdje drugdje? Ne, sigurna sam. Ovdje negdje je sigurno. Zbilja? More je prepuno čudesnih stvari. Hej! Au! Au! Ne možete ostaviti smeće na plaži. Ha? Što je ovo? Da vidimo. Joj, jadna zvijezda. Bez brige, oslobodit ću te. Ali gdje je? Kamo je nestala? Ha? O ne! Ali ne možeš ostati ovdje. Moraš se vratiti u more. Mi smo najcool ljubimci, obožavamo frizure. Najbolje smo frendice i volimo postolovine. Prijatite, prijatite, prijateljice. Niko ništa nam ne može, zajedno smo jače sve. Nove frizure za super cure. I love prijatite! Stela i zvijezda. Om, meditacija. Bog, oprosti što smetam, ha? Ja sam Stela. A, bog Stela. Ja sam Nila. Kako ti mogu pomoći? Pa, znaš, zvijezda mi se zapetljala u kosu. Treba mi još jedna šapa. Možeš li mi pomoći? Jako si nervozna. Prvo se moraš opustiti. Udahni i izdahni. Spilja si spiritualna, ha? Ali i tašta. Zato što meditiraš o novoj frizuri. Ideš? Imaš moći? Kako si znala? Tek si me upoznala. To nisu moći, samo intuicija. Zakon. Moraš upoznati moje prijateljice, oduševit ćeš ih. Zdravo, društvo. Upravo sam upoznala Stelu i treba našu pomoć da spasi zvijezdu. Basfluencer zvijezdu sva u toka. Svjetski poznatu skateboarding zvijezdu. Filmsku zvijezdu. Ne, morsku zvijezdu. A? Morsku zvijezdu? Na što misliš? Dođite na plažu i objasnit ću. Joj, horoskop kaže da ću danas upoznati zvijezdu. Možda filmsku zvijezdu ili pop zvijezdu. Ha? Fabina gumica? Kiara? Mislim da mi se vrti. Radiš, Nila? Bolje vam zvijezdu da se ne osuši i razboli. Da, poslala sam poruku Taylor, rekla je da surfa u Australiji. Bog, društvo, ovo je Stela i može predvidjeti o čemu mislite i kako ste. Pokušajte, ona sve sazna. Ja ne. Zbilja, o čemu ja razmišljam? Razmišljaš o prijateljici Taylor koja će osvojiti hrpu medalja u surfanju. O, da. Ideš. A ja? Možeš li pogoditi? Nešto slatko. O, kolačići. Imaš moći. Kad bih imala, predvidjela bih da će mi se zvijezda zapetljati u kosu. Zar ne? Hej! Oprosti. Misliš li da će ovo upaliti? Naravno da hoće, vidjet ćeš. Nemoguće, nema šanse. Sad ću dovijeka morati čuvati ovu zvijezdu u kosi. Stela, imam ideju. Jedini koji te mogu spasiti su Fabio i Fabija. Baš si zgodan, Ojko. Hvala ti. Horoskop kaže da ću danas upoznati još jednu zvijezdu. Predobro. Onda se i ja moram srediti. I da, jesi li vidio moju novu gumicu? Nigdje ju ne mogu pronaći. Gumicu? Ne, nisam ju vidio. A gdje je? Ovdje je. Ne boj se, prezabavno je. Ha! Ideš, Fabio, baš si moderan. Što si to napravio? Pomno sam sredio frizuru jer danas imam dogovor sa zvijezdom. Ideš! Da, izgleda sjajno. Htjela sam isprobati jednu frizuru, ali ne mogu pronaći gumicu. Bog, društvo. Bog, Kiara. Pa, sigurna sam da će Stela saznati. Ja? Znaš li gdje mi je gumica? Potraži ondje gdje Kiara drži igračke. To mi nije palo na pamet. Fabija, možda griješi. Sigurno griješi. O, hvala ti. Savršena frizura. I zašto si tako žalosna, Stela? Pa, bila sam na
na plaži i bio je divan dan. Onda sam išla pokupiti smeće koje je netko ostavio. Odjednom se pojavila zvijezda. Zvijezda? Gdje? Gdje? Govori o morskoj zvijezdi. A, ona nastupa u moru, na plaži. Kakvu će frizuru imati? Treba li joj posebna zaštita od pjeska? Ne to. Morska zvijezda joj se zapetljala u kosu. Molim? Oh, a to je zvijezda iz mog horoskopa. Ne očajavaj. Oslobodit ćemo je i vratiti u more. Da, misija spašavanje morske zvijezde. Kako bih ju oslobodio, koristit ću ovaj regenerator s morskom travom. Mermaid Style. Hvala vam, prijatelji. Ne samo da ste mi popravili frizuru i spasili zvijezdu, nego ste to napravili odlično. Frizura je genijalna. I, oprosti, nisam te htjela otkucati. Ne brini, to je samo gumica. Vratimo zvijezdu natrag u more. Da! Sad kad više nemaš moju gumicu, imam iznenađenje za tebe. Evo. Da! Kiara, gumica? Ah, znam gdje je. Kod Kiare. U redu je. Ne brini se zbog toga. I da, ujače, svaka ti čast. Nisi upoznao zvijezdu, ali si jednu spasio. Istina je, ja sam heroj. Morska zvijezda je sretna što se vratila u more. O, uz toliko smeća i druge zvijezde bi se mogle zapetljati. Da, hajdemo ovo počistiti prije no što se nešto loše ponovo dogodi. Još ga nismo pronašli. Samo malo, mislim da sam ga ostavila doma. Zbilja, Lili? Pogledaj ovaj nered, prava sramota. Oh, imam ideju, počistit ćemo sve. Da, bok, Bjefipec. Jeste li ponovno došle onečistiti plažu? Pardon, tražile smo nešto, ali ispada da je to nešto Lili ostavila doma. Vidjeli smo vas kako čistite i odlučile pomoći, jer ste prava inspiracija. Žao nam je, opraštate li nam? Jasno. Cure, znate što? Ja mogu predviđati. VIP Pets imaju novu članicu. Stelu! Da! I love VIP Pets!